Hrvatsko svetište predragocjene krvi Kristove u Ludbregu i ove je godine u molitvi i kajanju okupilo brojne hodočasnike tijekom dana Ludbreške svete nedelje. Posljednjeg dana središnje misno slavlje u zavjetnoj kapeli Hrvatskog sabora predslavio je vojni ordinari u Bosni i Hercegovini monsignor Tomo Vukšić. Danas smo se okupili kao hodočasnici koji su došli da se smjerno poklone Isusu Kristu, da ga dožive i očima vjere vide u ovom svetištu njegove predragocjene krvi. Došli smo na ovo euharistijsko slavlje koje je uvijek kad god se događa susret s Isusom, s njegovim tijelom i krvlju, pod prilikama kruha i vina, kao što je to uvijek bilo i treba biti na svakom hodočašću Isusovih učenika, rekao je u svojoj homiliji biskup Vukšić. Bog je postao čovjek zato da bi zauvijek bio s braćom i sestrama. Njegova je prisutnost među ljudima stalna, a samo njegovi načini postojanja i trajanja su različiti. On jest otišao u vječnost kao naša prethodnica, kao prvi od svih koji su umrli, ili prvi na usnulih, kako kaže sveti Pavao, ali je istovremeno ostao u vremenu, u povijesti i među ljudima, i to na različite načine koji su stalni i neprekidni. U protivnom, koji bi smisao imale Isusove riječi: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. To su Božje riječi, vrijede zauvijek, jednako za onih 11 učenika u Galileji, kao i za sve ostale generacije vjernika, uključujući nas danas okupljene u ovom svetištu u Ludbregu. Ja sam s vama. Te Isusove riječi su stalan prezent Božjeg govora. One imaju božansku snagu vječne istine koja ne poznaje mjene, rekao je propovjednik. Te riječi ponavlja Isus danas u Ludbregu. S nama je na način crkve koju je sam nazvao svojim tijelom, a svakoga od krštenih jednim od svojih udova. S nama je na način riječi Božje sadržane u svetim tekstovima koja se stalno navješćuje, jer to je njegova riječ kojom nam se stalno obraća, istaknuo je monsignor Vukšić. S nama je po milosnim plodovima blagoslova svojih sakramenata, kojima hrani, popravlja i oplemenjuje naše savjesti, misli, nakane, duše i živote. S nama je u svakom čovjeku, posebice u onomu najmanjemu, s kojim se doslovce poistovjetio i naš odnos prema njemu proglasio za način i kriterij našega spasa. S nama je do svršetka svijeta na osobit način po sakramentu svoga tijela i krvi, jer on dolazi među nas i čeka nas na euharistijski način svaki put kada sudjelujemo na misi u nekoj od Galileja svojih života. Naime, Galileja u ovoj našoj priči, kao i u Matejevu evanđelju, drugo je ime za svako mjesto i svako vrijeme susreta s Isusom. Svetište presvete krvi Kristove u Ludbregu, tako je Galileja hrvatskih katolika. Ludbreško svetište u kojem se nalazi vidljivi znak Božje prisutnosti u maloj staklenoj posudici jedino i jedinstveno je u Hrvatskoj, a među rijetkima koje je utemeljeno pismenim ukazom samoga Svetog Oca, bulom pape Leona X. izdanom 1513. godine, priznata je i potvrđena čudesna pojava presvete krvi Kristove u Ludbregu. Sluga sam pokorni svih oni koji dolaze. Znate, to je veliki posao da zajedno sa suradnicima pripremamo već mjesec dana s velikim poslovima i radovima da bi se hodočasnici mogli što ljepše i bolje osjećati pri njihovom dolasku u ovu proštenište. Tu zapravo oni čitaju kako podnijeti svoje muke u svojim životima, od kojih nema problema i teškoća. I ja osjećam, ja sam dugi niz godina ovdje, da sve više ljudi rado dolaze u ovo proštenište. Tu nalaze utjehu i svjetlo svojim teškoćama i iznošenje svojih križeva.
Isus Krist je 1411. godine jasno očitovao svoju prisutnost u Svetoj Euharistiji. Tada je tijekom jedne svete mise nakon lomljenja hostije na tri dijela potekla prava krv, koja se ondje kao relikvija čuva već više od 6 stoljeća i kojoj se vjernici sa svih strana svijeta dolaze pokloniti, a posebno svake prve nedjelje u rujnu. Ove godine čak ni kiša nije uspjela hodočasnike spriječiti da dođu u Ludbreg. Ovo svetište ima jako dugu tradiciju, znači već postoji od 1411. godine zavjetom Hrvatskog sabora, koji se zavjetovao da će ovdje izgraditi svetište kada je vladala kuga u Moslavini u ovim krajevima i pod zagovoru svete krvi se bolest kuge prestala i taj zavjet se ostvario tek mnogo godina kasnije. Ja inače potječem iz ove župe, ovo je moja rodna župa i meni osobno jako puno znači ovo svetište i eto ovdje sam sad na službi već godinu dana. Radim i u školi, ali posebno ovdje mnogi ljudi dolaze kako bi se preporučili zagovoru svete krvi, svoje obitelji, svoje potrebe, ali i potrebe naše domovine i svega svijeta i svega naroda. I kiša je došla, nije ona tako bremenita, pa je ipak mnoštvo ispunjalo ovaj prostor, hvala Bogu. Mislim da velika snaga, velika moć, mislim da ne idemo ovako u svetište, da ne bi izdržali ovo svoje što imamo, ove naše i križeve i ovo sve što nas u životu čeka, ovo prolazno zemaljski život. Ali nadamo se da će nam tamo biti malo bolje, malo lakše i tako, ali za mene i za moju obitelj, za sve, mislim da za sve nas čvrstoća, neka snaga, velika moć, jer ništa ti nije teško, sve se nekako riješi kad imaš vjerovanje u to. Ja se čvrsto nadam da će mi to pomoći do kraja da iznosim svoj križ kojeg nosim. Pa godinama ovdje dolazim jer sam, otkad znam za sebe, uvijek sam u ovoj vjeri, ja i obitelj moja sva. I ovdje mi je prekrasno i u svim svetištima Majke Božije, a da ne govorim posebno u svetištu presvete krvi Kristove, a inače svjedočim Krista na svakom kamenu. To mi je jedan moj poziv već dugo, dugo vremena i ovo mi znači sve. Molim za obitelj svoju, za zdravlje, da Bog da ljudima mir i za čitav naš narod. Posebno imam doživljaj predokcijne krvi Kristove, puno sam čitao o tome pa sam se oduševio, jako mi je dobro i zadovoljan sam i okrepim se malo duševno i tjelesno. Nakon euharistijskog slavlja upriličen je tradicionalni križni put te blagoslov hodočasnika.